Pa dobro, evo, drago mi je da sam danas u prisustvu župana i njegovih suradnika, zajedno sa, naravno, i drugim akterima cijelog tog velikog investicijskog ciklusa koji se događa u Gospiću, a to podrazumijeva i plinifikaciju, elektrifikaciju, naravno i na kraju obnovu svih državnih, lokalnih i nerazvrstanih cesta. I slijedom toga je Vlada Republike Hrvatske, nakon što smo dodijelili osnovna sredstva u iznosu od 2,4 milijuna eura županijskoj upravi za ceste, išli sa ovim financijskom pomoći za, u realizaciji nerazvrstanih i lokalnih cesta na području grada Gospića u iznosu od 1,4 milijuna eura. Dobro da je to ugovoreno, radovi idu, paralelno s tim Hrvatske ceste obnavljaju i kroz redovno održavanje državne ceste kroz Gospić, a ono što je bitno s pogledom u budućnost, jer ovo su ove projekti koji idu svom kraju, je bitno je i izmještanje državne ceste 50, to je istočna, odnosno i zapadna obilaznica grada Gospića, to su veliki projekti za koje Hrvatske ceste rade kompletnu dokumentaciju, tako da evo, nakon što će završiti ovaj investicijski ciklus, krenut će drugi i to je dobro, to pokazuje tu jednu kontinuiranu suradnju, odličnu suradnju županije, naravno i župana, koji se najviše zalaže da sve te projekte, ne samo Hrvatske ceste, nego i autoceste i HŽ infrastruktura, i kad je riječ o obali i obnovi svih luka na području i gradnje luka na području Ličko-senjske županije, što provodi opet županijska lučka uprava, je jako dobro i mene kao ministra to veseli, jer prometna infrastruktura je nešto što je jako bitno i kod otvaranja novih radnih mjesta, poduzetničkih zona. Ako nemate sređenu cestovnu općenito infrastrukturu, onda nemate riješene uvjete za gospodarski razvoj bilo kojeg mjesta, odnosno države. Ovdje u izgradnji samo ova cesta i Gospiću, nego su velika ulaganja na cijelom prostoru Ličko-senjske županije. Je, evo, mogu se zahvaliti Vladi Republike Hrvatske, resornom ministarstvu mora, prometa i infrastrukture, na svim investicijama koje se događaju na području Ličko-senjske županije. Kako ulaganjima u cestogradnju od područja grada Senja, općine Plička jezera, grada Gospića, općine Lovinac i sad da ne pojedinačno ne nabrajam, jednako tako i ulaganja od Hrvatskih željeznica u kružne prelaze koji su radovi u tijeku i gledajući u stvari ogromna ulaganja u lučka dobra, pomorska dobra, luke na području cjelokupne Ličko-senjske županije od Karlobaga, Senja, Novalje i da dalje ne nabrajam manja mjesta.